mislim da ste svi prije par dana vidjeli vijest koja je, ja mislim, bila u većini hrvatskih sportskih medija, a to je da je Toma Bašić više manje otpisan u Laziju. Bilo je govora o eventualnoj posudbi u Salernitanu, Cremoneze, Cagliari, no to je sve propalo i talijanski prijelazni rok je u međuvremenu i završio i Toma Bašić je još uvijek igrač Lazija. On ima ugovor s Lazijom do 2026. godine i vrijedi na Transfermarktu trenutno 7 milijuna eura. Kao što sam naslov kaže ovog videa, Toma Bašić je možda Hajdukova potencijalna opcija na tržištu, pogotovo sad kad doslovno nema gdje otići. Došlo je sa više strana do mene informacija da se Hajduk zanima za Tomu Bašića, međutim to nije imalo smisla objavljivati dok to ne provjeriš 100%, dok ajmo reći ne dođe iz pravog izvora, onog pouzdanog, onog istog koji je govorio da Hajduk pregovara s Lekom još tamo sredinom 12. mjeseca. I kada je danas došla ta informacija od tog izvora da se Hajduk stvarno zanima za Tomu Bašića, e onda možemo reći da je to stvarno tako. Međutim, ima u toj priči veliki problem, a to je naravno Lazio. Lazio ga je htio posuditi valjda u Seriju A tim nekim drugim klubovima, klubovima iz donjeg dijela Serie A, međutim to nije prošlo. Ali ono što je pozitivno u toj cijeloj priči je, kao što sam prije spomenuo, je da je prijelazni rok u Italiji gotov i u većini stranih zemalja, a sigurno Toma ne želi prosjediti ovu polusezonu na klupi, tako da samim time Hajdukove šanse rastu da se realizira ovaj posao. Nije rečeno je li riječ o posudbi, na koliko, je li riječ o kupovini, mada o kupovini ne možemo ni razmišljati. Tako da pretpostavimo da se radi o posudbi, najvjerojatnije do kraja sezone, ako se uspije išta dogovoriti, kažem. Sad bi neko naravno mogao postaviti pitanje šta će nam Toma Bašić na pola godine. Što se mene tiče, nemam apsolutno nikakvih problema ako Nikoličius uspije ovaj posao realizirati. Kvalitetan igrač je dobrodošao pa makar i na pola godine, a primjer je, ja mislim, i prošle sezone smo imali Fera koji je bio tu samo pola sezone i bio je iznimno koristan, stabilizirao nam je obranu zajedno s Elezom i to je jednostavno tako. I dao uostalom važne golove, a jedan od njih je u finalu kupa. Šta ako ovaj Toma Bašić dođe i zabije neki važni gol, možda Osijek u gradskom vrtu u četvrtfinalu kupa? Dakle, protiv ovakvog dovođenja nisam nikad. Dakle, radi se o kvalitetnom igraču, već je igrao u Hajduku, prodali smo ga 2018. u Bordeaux, gdje je bio prvotimac, a zatim je iz francuske prve lige otišao u Lazio, gdje je prošle sezone imao u Serie A 29 utakmica, ove sezone do sad ima 14, no minutaža je bitno manja, pogotovo u zadnje vrijeme. Ima tu plemenitu lijevu nogu, nije klasični zadnji vezni, igra nekog tog središnjeg veznog, ali kažem nije klasični zadnji vezni, no igrač te kvalitete bez problema se može adaptirati na HNL uvjete, tako da ja stvarno ne vidim razlog za brigu. To je to za sad što imamo, neću sad ulaziti u nekakve sastave sa Tomom Bašićem, to nema smisla razmišljati kako bi ga Leko koristio i slično, to o tome možemo razgovarati ako ovo uopće bude službeno, ako ga Lazio pusti i slično, no zaključak svega je da Hajduk je zainteresiran za Tomu Bašića i to je u ovom trenutku najbitnije. Vi svoje mišljenje o ovome napišite u komentarima, bi li vi dovodili Tomu Bašića makar na 6 mjeseci ili ne, to je sve otvoreno za diskusiju, a do idućeg videa ja vas sve lijepo pozdravljam.